Luke Skywalker je imao pravo. Ovo neće završiti onako kako mislite. Sinoć sam pogledao epizodu 8 Posljednji Jedi i evo mojih prvih reakcija na novo poglavlje sage. Ovo je osvrt bez spoilera jer mnogi još nisu pogledali film, pa molim sve vas da se i u komentarima barem neko vrijeme suzdržite od spoilera. Imajmo obzira prema ostalim fanovima. Dakle, evo mojih misli. Moj strah kako će epizoda 8 previše podsjećati na epizodu 5 izgleda nije bio opravdan. U filmu postoje reference koje asociraju na neke dijelove originalne trilogije, ali epizoda 8 je svakako novo poglavlje sa vlastitim karakterom. Međutim, ovo je film koji nudi jako puno toga za prožvakati, jako puno toga za probaviti. Sjećam se prije 2 godine kada sam izašao sa predpremijere kako sam bio slično podijeljenoga mišljenja oko filma. Trebalo ga je pogledati opet. I što više sam ga gledao, to mi je bio sve bolji. Mislim da je isti slučaj sada. Ovo je film koji teško možete doživjeti vidjevši ga samo jednom. Krcat je dinamičnom radnjom te zamršenim odnosima i preokretima među likovima. Ako ste gledali trailer za film, sjećate se kako je Luke rekao ovo neće završiti onako kako misliš. Možda je upravo mišljenje ili razmišljanje osnovni problem moga podvojenog doživljaja. U ovo doba društvenih mreža ne samo da svaka šuša ima mišljenje, nego ga ima priliku putem interneta podijeliti sa svijetom, kao što to upravo ja činim. Možda je problem što si mi fanovi konstruiramo priču u glavi debelo prije nego li smo pogledali film. Ta naša ovisnička potreba za dozom Star Warsa je ono što nas hrani tijekom čekanja izlaska filma, ali nam istovremeno često oduzima i užitak u filmu, užitak da ga doživimo onako kako je redatelj zamislio, a ne mi. To je isti problem koji ima osoba koja pročita roman, a potom ide u kino pogledati njegovu ekranizaciju, te joj sve počne smetati jer to ne izgleda onako kako si ona zamislila. Mi živimo sa ovim likovima u našoj glavi, sa nekima kraće, a sa nekima desetljećima. I često se držimo za njih kao nečega što je sveto našoj mašti. Međutim, kao i u stvarnosti, preokreti su mogući. Likovi doživljavaju svoje uspone i padove, svoje unutarnje konflikte. Upravo je to ono što im daje dubinu, ono što nama omogućuje poistovjećivanje s njima. Ovaj film je bogat dinamičnim preokretima i lijepo je vidjeti da nas je još uvijek moguće iznenaditi, iako mislimo da smo vidjeli sve. Glumačka postava je odradila fantastičan posao. Posebno se ističu Mark Hamill kao Luke Skywalker i Adam Driver kao Kylo Ren. Luke igra značajnu ulogu u filmu i ovo poglavlje je produbilo njegovu priču. Kylo Ren je još u 7. predstavljen kao netipični zlikovac u nastanku, ali sa psihološkom dubinom i slojevima, prepun emotivne podvojenosti. U epizodi 8 ta dubina je dobila još koji sloj i mislim da se nećete razočarati. Rian Johnson, redatelj i scenarist filma, povukao je vrlo rizične ali hrabre poteze po pitanju priče. Nekako mi je sada jasnije zašto mu je Disney i Lucasfilm povjerio kreiranje kompletne nove Star Wars trilogije. Njegov rukopis je itekako vidljiv i razlikuje se od rukopisa J.J. Abramsa u epizodi 7. Glazba Johna Williamsa je epska kao i uvijek. I ovoga puta je koristio teme iz originalne trilogije i 7, ali je iznenađujuće u filmu bilo moguće čuti i dijelove glazbe iz prequel trilogije. Dakako, rekoh da sam podvojenog mišljenja o filmu, pa ću stoga reći i svoje zamjerke od kojih praktički niti jedna nema veze sa pričom. Za početak, CGI mi u nekim trenucima djeluje jako aljkavo i nedovršeno. Nevjerojatno mi je da je isti studio prije godinu dana uspio digitalno rekreirati lik Tarkina koji ima svoju dugu povijest u franšizi, a sada u epizodi 8 taj isti studio po meni nespretno dočarava scene novoga filma. Sljedeća stavka je humor. Ne želim previše ulaziti u detalje jer je ovo, kako rekoh, osvrt bez spoilera, ali imam dojam kako je u nekim dijelovima humor bio malčice previše za moj ukus. Jednako tako, film demistificira neke dosadašnje ključne elemente Star Wars franšize, elemente koji su imali svoj misticizam čak i u prošlom, 7. nastavku. Nemojte me krivo shvatiti, nije loše demistificirati stvari, ali demistificirati ih potpuno suprotnom krajnošću, po meni ni to nije način. Sve u svemu, ovo je odličan i zabavan film, dostojan nasljednik prethodne epizode. Radnja vam zaokuplja pažnju i stvara napetost, ali definitivno je to film koji je potrebno pogledati više puta i to je upravo ono što ću ja učiniti, već večeras.
i sutra. I tijekom sljedećeg tjedna. Nakon nekog vremena, kada ostalima damo priliku da pogledaju film bez spoilera, napravit ću i svoj puni osvrt na epizodu 8 Posljednji Jedi, a tada i od vas očekujem punu raspravu. Toliko od mene za sada. Nadam se da ste uživali u sinoćnjoj atmosferi i zajedničkom gledanju novoga poglavlja sage. To je bio veliki trenutak za nas fanove jer volimo ovaj svijet mašte koji je George Lucas izvorno kreirao za nas i uvijek je posebno novi nastavak doživjeti sa mnoštvom fanova oko sebe. Vidimo se u sljedećoj epizodi i neka je sila s vama gdje god da se nalazite.